Valpovo se u starim dokumentima spominje još u prvoj polovici 14. stoljeća. Tu se rodio Matija Petar Katančić, prvi prevoditelj Svetoga pisma na hrvatski jezik. Taj gradić kraj rijeke Karašic ima dugu i burnu povijest, a pred njim stoji još ljepša budućnost, čulo se na svečanoj sjednici gradskoga vijeća u povodu Dana grada. Valpovački gradonačelnik Leon Žulj istaknuo je kako u prilikama otežanog poslovanja određeni projekti imaju usporenu dinamiku, ali je u konačnici zadovoljan njihovom realizacijom. Mi idemo i kroz ovu godinu i u idućem razdoblju upravo u smjeru jačanja gospodarske moći. I to je danas bilo rečeno na svečanoj sjednici. Prvenstveno se dala potpora našim poduzetnicima i svima budućim ulagačima u naš kraj. U vjeri da ćemo kroz podizanje gospodarske moći kasnije lakše moći i ostvarivati sve ostale projekte koji su nam od životne važnosti. U Valpovu su danas 4 poduzetničke zone i 2 u pripremi. Riješeno je pitanje vodoopskrbe, krenulo se u izgradnju kanalizacije u prigradskim naseljima, nastavljen je projekt izgradnje kulturnog centra. Čestitke Valpovčanima na svečanoj sjednici uputila i premijerka Kosor, koja je potom otvorila novi pogon tvrtke Estare Culto, modne konfekcije Zagrebu Valpovu. U opremanje pogona uloženo je 30 milijuna kuna. U prvoj fazi zaposleno je 50 radnika, a u sljedeća 3 mjeseca najavljeno je zapošljavanje dodatnih 70. Da je otvoreno i jedno novo radno mjesto, zaslužilo bi da dođem i ja i moji kolege i Sabora i iz Vlade, a evo radi se zaista o respektabilnom i broju radnih mjesta i o respektabilnoj investiciji. Odgovarajući na novinarska pitanja u Valpovu, premijerka Kosor izrazila je uvjerenje u pozitivno rješavanje problema Čepinske uljare. Konkretnih spoznaja nije imala jer se kaže u međuvremenu nije uspjela čuti s ministrom Čobankovićem. Na upit kako komentira izjave HDSSB-a da je novcem iz afere kamioni financirana njezina predsjednička kampanja iz 2005. poručila im je da najprije počiste ispred svojih vrata te da borbu protiv korupcije treba nastaviti bez obzira dokle to dovelo. Svatko onaj koji se ogriješio o hrvatske zakone mora odgovarati i osobito se veselim što smo donijeli i zakon prema kojem će se svima koji su pravomoćno osuđeni za takvu rabotu oduzimati i imovina. A neki su se, bogme, nakrcali preko svake mjere.